Dobro jutro, balkonski dnevnici. Ja sam natrag, bila sam u Srbiji sa mojim dragim i mojim najboljim prijateljima na svadbi moje drage nove prijateljice. Hvala svima koji su me tamo ugostili i hvala vam svima koji pitate. Ja sam malo zgažena, nisam spavala puno tjedan dana i čeka nas ogroman tjedan, prekrasan tjedan. Od četvrtka, znači kako imamo mladi mjesec u Djevici, odmah Merkur kreće direktno, Sunce radi trigon sa Jupiterom, pa sa Uranom, Venera radi kvadrat s Jupiterom, znači imat ćemo jako puno događanja. Znači sve za retro Venere, Merkura zadnjih 2-3 mjeseca, samo će se početi otpakiravati van. Kad Merkur krene direktno, to će biti u petak, 15. Proći će kroz sjenku, ali samo će vam se istina izvrtiti van. 95% stvari koje se nama događaju su potpuno nesvjesne i ako živimo po tim programima, ništa novo, ništa uzbudljivo se neće dogoditi. Znači, ono koje sam ja naučila u tjedan dana, gdje ne stignem mislit, gdje samo mogu reagirati i samo da me vozi veselje. To kad pustite van, jedino tu se one prave stvari dogode. Tako da, ko vam neke hoće reći, hoće vam doći poruke, hoće vam doći nekakva istina, dopalo se to nama ili ne, od kraja ovog tjedna to lagano kreće. Tako da, hvala vam svima koji ste tu, čujemo se sutra malo ranije ujutro u nekom mom malo boljem stanju. Budite si dobri. Ćao.